U Hrvatskoj i Slavoniji ima oko 300 umobolnika, te isto toliko i u Vojnoj Krajini. Od toga je jedva 100 za nuždu opskrbljeno, dok ostali tumaraju od nemila do nedraga, sebi na muku, drugima na teret i pogibelj. Tim je riječima 60. godina 19. stoljeća u Hrvatskom saboru na problem upozoravao vladin povjerenik Robert Zlatarović. Sabor je na to donio odluku o izgradnji zavoda u kojem bi se ti bolesnici mogli zbrinuti. No, kako to kod nas često bude, do njezine realizacije trebalo je proći punih 30 godina. U međuvremenu se razmišljalo o mjestu izgradnje, pa su se predlagale lokacije na Svetom Duhu, Novoj Vesi, Cmroku i na Črnomercu. Na kraju je bolnica izgrađena u Vrapču, 6 km zapadnije od grada. Otvorena je točno prije 140 godina, 15. studenoga 1879. Neke posebne svečanosti tom prigodom nije bilo. Tek se u novinama mogla pročitati vijest da je 133 bolesnika s 13. ludničkog razdjela opće bolnice Milosrdne braće na Trgu bana Jelačića prebačeno u novosagrađenu bolnicu. Bio je to početak djelovanja danas poznate psihijatrijske bolnice Vrapče. Nepunih mjesec dana poslije posjetio ju je tadašnji ban Ivan Mažuranić, pregledao je zgrade, obišao bolesnike i bio nazočan posvećenju kapelice. Bolnica je izgrađena prema projektu Kune Weidmana i bila je predviđena za smještaj oko 250 bolesnika. Već nakon nekoliko godina morala ih je zbrinuti dvostruko više. Nakon toga, u pojedinim razdobljima, broj zbrinutih pacijenata znao je dosezati do 2000 na dan. Povećanje broja bolesnika nije pratilo odgovarajuće povećanje kapaciteta. Do prije 40 godina u bolnici su se koristile i slamarice na kojima su tijekom noći bolesnici spavali, a koje su se preko dana pospremale kako bi dnevni boravci i hodnici bili slobodni. Nije puno pomagala ni kupnja sporednih zgrada za smještaj u Velikoj Gorici i Jankomiru, kao ni premještaj većeg broja bolesnika u novo osnovane bolnice u Popovači te na Ugljanu i Rabu. S vremenom je psihijatrijska bolnica Vrapče izrasla u jednu od većih zdravstvenih ustanova u Hrvatskoj. U svojoj dugoj tradiciji, uz odgovarajuće zbrinjavanje, imala je i trajnu zadaću prenositi znanje o najprikladnijim modelima liječenja psihijatrijskih pacijenata. Uputa kako se do nje stiže vrlo je kratka. Treba samo malo skrenuti.